Hvala vam lijepo gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Pa kolega Radin, evo moji su prethodne kolege rekli već nešto što sam ja htjela, ali htjela sam sad evo jedan mali ispravak reći. Već i u prošlom zakonu bilo je riješeno pitanje bolesnih osoba, nepokretnih osoba, dakle u bolnicama, u domovima umirovljenika. Tamo su izborne komisije dolazile da bi mogli ljudi ostvariti svoje pravo glasa. Vi ste rekli da toga nema. Spomenuli ste da ste bili u Ukrajini gdje je to riješeno, ali bilo je riješeno i kod nas.